Već se probio na drugo mjesto. Tabor Bolšec Grizzly. Poštovanje kolega, otkud dvije ovdje? Ja to više ne smijem, ali sad na put. Molim? Iz Stubaka. Iz Stubaka? Da. Iz Jezerčice. Jeste se kupali ili samo ovaj... Pa tražili smo pilu i onda smo zalutali na Jezerčicu na picu. Da opet nije Garmin kriv, reci samo. Pa nije Garmin kriv, nego ne znam, nedosljednosti. Dobro, u redu, hvala, doviđenja.